Ako ti je išijas najgori ujutro i prvih nekoliko koraka izgleda kao da se tijelo tek mora pokrenuti, nemoj odmah krenuti naglo sa istezanjem. U ovom ćemo videu napraviti zajedno jednostavnu jutarnju rutinu od 7 minuta ili malo više. Cilj nije rastegnuti živac, niti vratiti disk na mjesto. Cilj je smireno probuditi pokret, vidjeti reakciju simptoma i pripremiti tijelo za ostatak dana. Posebno obrati pozornost na 4. vježbu, jer upravo ovdje ljudi naprave jednu od najčešćih grešaka. Ako se prvi put gledamo, ja sam Srđan, kineziolog i fizioterapeut. Vlasnik sam Efikor centra u Zagrebu, a u svom radu pomažem ljudima koji se bore sa kroničnim bolovima, sa ozljedama, problemima sa kralježnicom i sa išijasom. Cilj mi je da se postepeno vratiš nazad svojim aktivnostima i kretanju. Ako ti odgovara ovakav step by step pristup, bez ikakvog zastrašivanja, pretplati se na kanal. Zašto je baš jutro drugačije? Kad se probudiš, tijelo je nekoliko sati bilo gotovo nepomično. Onda nagli prijelaz iz ležanja u hodanje, u sagibanje, u obuvanje cipela može biti itekako izazovan. To ne znači automatski da se stanje preko noći pogoršalo. Često znači da tijelu treba postupni prijelaz iz mirovanja u aktivnost. A zatim jedan važan okvir. Kod išijasa ne želimo paničariti baš zbog svakakve nelagode, ali želimo pratiti smjer simptoma. Ako se tijekom vježbanja osjećaj smanjuje ili se povlači iz stopala i lista prema stražnjici, to nam često govori da je doza prihvatljiva. Ako se bol, pečenje ili trnci šire sve dalje od stopala i simptomi postaju sve jači, smanji pokret ili preskoči tu vježbu. Prije nego krenemo, želim da zapamtiš 2 stvari. Prvo, koliko su simptomi jaki od 0 do 10. I drugo, gdje ih osjećaš. Samo u stražnjici, u natkoljenici, listu ili sve do stopala. Dakle, prije nego kreneš, napravi 5 normalnih jednostavnih koraka i zapamti kako se osjećaš. Nakon ove rutine ponovit ćemo istu tu provjeru. Krenimo sad sa vježbom 1. To je položaj i disanje. Dakle, legnemo na leđa i savijemo koljena pod pravi kut. Iz ove pozicije probat ćemo napraviti nekakvih 8 do 10 snažnih udaha i 8 do 10 snažnih izdaha zraka. Kad budete ležali na leđima, vrlo bitno je da se namjestite u poziciju koja vam odgovara. Dakle, ako vam više paše da su vam noge dolje, onda ostavite noge dolje. Ako vam više odgovara da su one gore, neka budu tu. Namjestite si zdjelicu na taj način da nemate nikakvu iritaciju ispod. Možete si ispod kukova si možete staviti i nekakav jastuk ili bilo što. Znači, cilj je ovdje da vam bude super ugodno. Cilj ove vježbe nam je smirivanje živčanog sustava. Prilikom udaha zraka zamišljat ćemo kao da punimo balon. Dakle, naš trup zamišljamo kao balon koji se skroz puni. Zato su nam ruke stavljene ovdje oko rebara da osjetimo taj dio. I kad izdahnemo zrak, razmišljat ćemo kao da je lift koji se spušta skroz dolje. Tako postepeno sužavaju. Dakle, mi ništa ne guramo zrak, ništa se ne stišćemo, nego puštamo prirodno da taj zrak od nas izađe van. Udah i izdah. Pokušat ćemo, kad izdahnemo zrak, probati što više tog zraka izbaciti van. Na taj način ćemo prilikom tog forsiranja osjetiti naš donji dio trbuha. Dakle, još jedanput imamo udah zraka, rebra se šire skroz, koliko god možemo i odavdje bez ikakvog forsinga izbaciti sav zrak van. Osjećati kako se ruke približavaju jedna drugoj, zrak se spušta skroz dolje i sad kad smo pri kraju tog izdaha ćemo pokušati blago isforsirati to. I trenutak kad isforsiramo osjetit ćemo aktivaciju trbušnog zida. Dakle, to nam je cilj. To nam je vježba 1, disanje. Vježba broj 2 nam je istezanje noge. Dakle, isto ležimo na leđima i sad ćemo iz ove pozicije jedno koljeno probati približiti što više možemo prsima i zagrliti se sa jednom i sa drugom rukom oko koljena. Privucite što više možete koljeno prema prsima i ono što bi trebali osjetiti je istezanje u ovom dijelu ili idealno u ovom dijelu tu dolje gdje su zadnje lože i gdje je gluteus. Ako vam nije problem, onda ovu donju nogu, znači ovu drugu nogu, ispružite skroz ravno. Na taj način ćete još dodatno povećati stretching.
Ukoliko je ovo nelagodno, slobodno možete nogu držati i u ovoj poziciji i vrlo bitno je da ovu nogu ne forsirate, da ne idete preko nikakvih bolova. Dakle, ovo bi trebalo biti nešto blago, nešto što vas u biti smiruje, gdje osjećate istezanje, a ne nikakvu iritaciju. Dakle, kad ste ušli u ovu poziciju, zagrlimo se, potegnemo i sad ne razmišljam samo potegnuti koljeno prema prsima, nego pokušavam kao kad se zagrlim tu, potegnuti koljeno što bliže sebi. Znači, na taj način ja potežem skroz nogu ovdje da osjetim dodatno taj stretch tu ili ovdje tu. Znači, odavdje ostanemo tu i iz te pozicije ćemo isto tako udahnuti zrak i izdahnuti i još malo se snažnije privući. Dakle, prilagodite si obavezno dubinu ovog dijela. Ukoliko je to prenelagodno, možete nogu držati u ovoj poziciji. Ono što isto možete napraviti je, kad potegnete koljeno, lagano se njihati lijevo, desno. Na taj način isto pokušavamo cijeli taj zglob, cijeli kuk rastegnuti blago. Dakle, napravite jednu nogu i onda nakon toga vidite kako se ta noga osjeća. Kad ju ispružimo i onda uhvatimo drugu nogu i sa drugom nogom potežimo koljeno ne samo dolje, nego skroz kao da idemo prema prsima. Znači, što više ju potegnuti gore. I odavdje fino dišemo, kontrolirano udah, izdah i lagano se možemo njihati sa koljenom lijevo, desno da cijeli taj pritisak oslobodimo. To nam je druga vježba. Treća je vježba, meni jedna od najdražih vježba za smirivanje živca, nerve flossing, dakle četkanje, to je sklizanje živca. Ležimo na leđima i iz ove pozicije, kad budemo legli, onda ćemo jedno koljeno približiti prsima, tako da smo pod otprilike 90 stupnjeva, ili ako možemo slobodno i više. Zato smo i radili onu vježbu prije. I odavdje ćemo stopalo povući sebi i spružiti koljeno skroz gore ravno dok ne osjetite istezanje u listu i dok ne osjetite istezanje u zadnjoj loži. Dijelić sekunde tu zadržimo i opustimo nogu. I odavdje samo ćemo taj pokret ponavljati. Dakle, stopalo zategnem i spružim nogu ravno i opustim kompletno. I sad to radim cijelo vrijeme naizmjenično. Ako je prelagano to, ako ste po 90, slobodno možete nogu približiti bliže prsima i iz te pozicije osjetit ćete puno veći stretching. Ukoliko je to prenelagodno, nogu možete spustiti skroz dolje i raditi iz ove pozicije. Dakle, samo stopalo zatežem i ispružam u koljenu. I još jedan dodatni hint, to jest još jedan dodatni savjet je taj da kad ispružate nogu skroz gore, pokušajte stisnuti kvadriceps. Kad god stisnete kvadriceps, na taj način ćete inhibirati, to jest ugasiti zadnju ložu. Dakle, dva mišića ne mogu u isto vrijeme raditi jer jedan poteže, a drugi se treba opuštati. Tako da nam je cilj kad ovo radite, probati stisnuti kvadriceps. Znači, ne samo da ispružite nogu, nego pokušati stisnuti kvadriceps da osjetite još dodatno istezanje. Napravite nekakvih 10 do 12 ponavljanja sa jednom nogom i onda istu stvar sa drugom nogom. Ono što možete ovu donju nogu ispružiti dolje i ponavljam. Znači, spružam, osjetim i opuštam. To. I cijelo vrijeme raditi, osjetiti istezanje tu i istezanje tu. Netko ga može osjetiti i u stopalu, a netko može osjetiti i u gluteusu. Ukoliko osjećate da se dešava senzacija strujenja noge, prilagodite dubinu. Dakle, ne morate raditi tako visoko i ne morate pokret zaključavati skroz do kraja. Bitno nam je da se nakon nekog vremena izvođenja taj pokret postane lakši. To nam je vježba nerve flossing. Sa jednom nogom i sa drugom nogom napraviti nekakvih 10 do 12 ponavljanja. Sad nam slijedi vježba rotacija kukova. Iz ove pozicije isto ćemo leći i spojit ćemo stopala i spojit ćemo koljena. Odavdje ruke slobodno možete držati gdje god vam odgovaraju i samo ćete se na jednu stranu srušiti sa nogama tu i onda ćete to napraviti na drugu stranu. Dakle, što vam je ovdje cilj? Cilj vam je sad, kad se nagnete na jednu stranu, osjetiti ovo istezanje ovog bočnog dijela. Netko može osjetiti istezanje u donjem dijelu leđa. To je sasvim ok. Bitno je da vam
te vježbe ne provociraju dodatne simptome, nego da osjećate blagi streč. Ukoliko možete otići skroz sa nogama do poda, ako ne možete, prilagodite si dubinu. Znači, nama nije sad cilj što dublje možete ući, nama je cilj da se pokušamo što više rastegnuti u jednu i u drugu stranu. Ja sad recimo na ovu stranu osjećam puno veće zatezanje ovdje nego što osjećam na drugoj strani. Cilj mi je znači sad kroz nekoliko ponavljanja taj pokret da mi se malo više otključa. Nama bi sad bilo idealno da vi držite ramena dolje na podu. Međutim, ako osjećate da vam je lakše, slobodno se možete podignuti sa ovim ramenom gore, dobit ćete malo veću dubinu i dobit ćete možda malo blaži stretching. Tako da možete se slobodno tu vježbu prilagoditi i raditi na jednu i na drugu stranu. Dakle, puštam sad malo rame da mi se odlijepi od poda, na taj način ću dublje ući u ovu poziciju i samo se rotiram. Dakle, jedna strana, druga strana tu. Osjetite ovo, ništa ne forsirat, ne idem kroz bolove, želim osjećati blago istezanje, prilagođavam si dubinu i radim u tom opsegu pokreta i pokušavam kroz vrijeme ići što dublje u te pozicije, a bez da me nešto boli, zateže ili iritira. Dakle, tu napraviti nekakvih 10 do 12, možda čak i 15 ponavljanja ako vam to odgovara po svakoj strani. Sad ćemo napraviti vježbu hamstring bridge koja nam služi za aktivaciju gluteusa i za aktivaciju zadnjih loža. To je izuzetno bitno da nakon vježbi istezanja, to jest vježbi razgibavanja, da napravimo i nekakvu stabilizaciju. Dakle, ležimo na leđima, noge su nam pod 90 stupnjeva i iz ove pozicije prije svega ćemo pritisnuti stopala od pod. Kad god pritisnemo stopala od pod, tako ćemo se odgurnuti sa glavom prema gore. Na taj način ćete osjetiti da vam se donja leđa ravnaju. Znači, ja se odgurnem sa stopalima od pod, glava mi se diže prema gore, donja leđa mi se ravnaju, što znači da mi se u biti zdjelica tilta prema meni. Znači, podvlačim zdjelicu. Čim god to napravim, kad to napravim, znači tilt zdjelice, automatski pritisak stopala aktivirat će moju zadnju ložu. I iz ove pozicije samo blago podižem zdjelicu sa poda, dok su mi donja leđa i dalje u kontaktu sa podlogom. I kao da lijepim jedan po jedan kralježak od poda i pokušavam podići što više kukove u zrak. Dakle, podižem se, osjećam cijeli ovaj dio i osjećam ovaj dio tu. I odavdje kad se vraćam, vratit ću se jedan po jedan kralježak skroz kontrolirano dolje, dok ne dotaknem prvo donja leđa na pod i onda odavdje dok ne dotaknem skroz sa trticom pod. I nastavit ću to raditi. Dakle, imam pritisak stopala od pod, osjetim da mi se donja leđa ravne, zdjelica mi se počne podvlačiti, podižem kukove lagano sa poda i jedan po jedan kralježak počinjem odljepljivati gore u zrak. I sve što radim iz ove pozicije, želim osjetiti gluteus i zadnju ložu. Ono što pazite tijekom ovog izvođenja ove vježbe, pazite da kad odljepljujete kralješke sa poda, da ne počnete podizati rebra gore u zrak. Znači, nije nam cilj se kriviti u donjem dijelu leđa, cilj nam je držati ovo što više možemo podvučeno. Tu ćete osjetiti najjače zadnju ložu. Kontrolirano se vraćam nazad i cijelo vrijeme držim stopala odgurnuta od pod. Tu se opuštam stopala i odavdje pritisak stopala od pod, podvlačim zdjelicu, podižem kralježak po kralježak gore, stišćem glut, osjećam zadnju ložu, podignem koliko god mogu bez da se krivim u donjem dijelu leđa. Vraćam se postepeno nazad, kralježak po kralježak mi se vraća nazad, ne gubim pritisak stopala, taknem donjim dijelom leđa pod i odavdje se kompletno opustim, ne pritišćem više stopala i ne pritišćem više loži. I kad idem u ponavljanja, pritisak, podvlačenje, gore, skroz. Glut, držati kontrolu dolje, ne gubim aktivaciju i vraćam se u početnu poziciju. Super bi bilo da tu uspijemo napraviti nekakvih 10 do 12, možda čak i 15 ponavljanja. Dakle, ukoliko kad podižete kukove u zrak je ovo najviše što možete,
a onda vas krenu boliti leđa ili imate nekakvu iritaciju i to nam je sasvim dovoljno. Dakle, ne morate ništa forsirati da morate doći skroz do gore. Dakle, ostati u poziciju gdje ćete osjećati najveću aktivaciju bez ikakvih bolova. Znači, to nam je ključna stvar. Ovo je bio hamstring bridge. I za kraj ćemo napraviti vježbu istezanja za prednji dio natkoljenice, dakle za kvadriceps. Leći ćemo na bok i iz ove pozicije probat ćemo nogu uhvatiti, to je stopalo uhvatiti i potegnuti ga skroz petu prema stražnjici. Tu se slobodno možete koristiti jastuk ili ruku i pokušat ćete ne koljeno dizati prema prsima, nego ćete koljenom pokušati ići što više prema nazad. Dakle, cilj nam je ovdje osjetiti ovaj tu dio da se aktivira, to jest da se isteže i lagano ćete se nagibati sa koljenom prema prsima i prema nazad. Dakle, stretch bi trebao biti skroz ovdje u kvadricepsu. Lagano se njišate iz te pozicije i osjećate da se taj dio isteže bez ikakvih bolova i bez ikakve iritacije. Ako je to preteško, slobodno možete nogu uhvatiti i ne za stopalo, nego za tu malo bliže koljenu i istu stvar radite. Dakle, stegnem i puštam. I stegnem i puštam. Napraviti sa jednom i napraviti sa drugom nogom nekakvih 10 ljuljanja naprijed-nazad dok god osjetite istezanje kvadricepsa. A sad je vrijeme za provjeru. Dakle, polako se okrenite na bok, ustanite se gore i napravite 5 do 6 koraka i vidite da li se bolje osjećate, da li je pokret lakši. Ukoliko je, onda nam je ovo jedan dobar smjer da će vam biti kroz vrijeme sve bolje i bolje. Cilj nam je ovdje procijeniti simptome od 0 do 10. Nije bitno sad da ste potpuno bez simptoma, ali ako se imalo smanjilo, znači da smo na dobrom tragu. Nekome će svi ovi koraci odgovarati, nekome neće. Bitno je da uzmete najbolje što možete uzeti od ovoga i primijenite u svoju rutinu. Dakle, da još jedanput ponovim, išija se ne rješava samo sa jednom rutinom ujutro. Ova je rutina samo most između vašeg noćnog mirovanja i vaših dnevnih aktivnosti. A ako želite bolje razumjeti bol, stres, opterećenje ili na koji način naš živčani sustav radi, možete se pretplatiti dolje na newsletter. Nakon prijave dobit ćete besplatan vodič Tijelo u plamenu, koji možete pročitati upravo uz vašu prvu jutarnju kavu. Ako vam je ova rutina pomogla, pretplatite se i spremite ovaj video. A u komentar mi napišite gdje je vaš išijas najviše izražen. U gluteusu, natkoljenici, listu ili cijeloj nozi. Vidimo se u sljedećem videu.